ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Danas ćemo, ljudi, snimati moje dvorište i sve što je u njemu. Ovdje je auto od moje bake. Evo, sad se vidi. A kao što znate, to smo snimali već, životinje i biljke. Tu je balerika, već ste ju vidjeli. Evo, sad ću vam pokazati naš drugi traktor i auto. Tu je auto od mog tate. Kao što vidite, to je taj drugi traktor. Kao što vidite, zove se Zetor. Tamo nam je sijačica. I tu kultivator. Eno kokoš. Eno, tamo mi je sestra i ona također ima YouTube kanal. I posjetite njen YouTube kanal ako hoćete i dajte nam preko milijun, i dajte mi preko milijun lajkova u ovom videu. I snimat ćemo, kao što sam rekao u zadnjem videu, dobro, nije mi baš zadnji, kao što sam rekao, snimat ćemo borbu sa legićima, to će biti, vidjet ćete već što će biti. To ćemo snimati sutra, vjerovatno. Ako ću imati vremena, ili ću sutra možda morati spremati kuću, pa ne znam, jel ću stići snimati, ali naći ću vremena. Može, čao, bok, vidimo se!